Glava treća. I reče mi, sine čovječi, pojedi što je pred tobom, pojedi ovu knjigu, pa idi, govori domu Izraelovu. I otvorih usta i založi me onom knjigom, i reče mi, sine čovječi, nahrani trbuh svoj i crijeva svoja napuni ovom knjigom koju ti dajem. I pojedoh je i bješe mi u ustima slatka kao med. Zatim reče mi, sine čovječi, idi k domu Izraelovu i govori im moje riječi. Jer se ne šalješ k narodu nepoznata jezika i nerazumljiva govora, nego k domu Izraelovu. Ne k mnogim narodima nepoznata jezika i nerazumljiva govora, kojima riječi ne bi razumio. K njima da te pošaljem poslušali bi te. Ali dom Izraelov neće te poslušati, jer neće mene da poslušaju. Jer je sav dom Izraelov tvrda obraza i uporna srca. Evo dadoh tebi obraz tvrd prema njihovu obrazu i čelo tvrdo prema njihovu čelu. Kao kamen dijamant, tvrđe od stijene dadoh ti čelo. Ne bojih se, niti se plaši od njih, zato što su dom odmetnički. Potom reče mi, sine čovječi, sve riječi moje što ću ti govoriti, primaj u srce svoje i slušaj ušima svojim. Idi k roblju, k sinovima naroda svojega i govori im i reci im, tako veli Gospod, Gospod, poslušali ili ne poslušali. Tada podiže me duh i čuh za sobom glas gdje se silno razleže, blagoslovena slava Gospodnja s mjesta njegova. I lupu krila onih životinja koje udarahu jedno od drugo i prasku točkova prema njima, glas koji se silno razlijegaše. I duh me podiže i odnese i iđah žalostan od srdnje u duhu svom, ali ruka Gospodnja silna bijaše nadamnom. I dođoh k roblju u Telabib, koje stanovaše na rijeci Hobaru, i sjedoh gdje oni sjeđahu, i sjedjeh ondje među njima 7 dana čudeći se. A poslije 7 dana dođe mi riječ Gospodnja govoreći, sine čovječi, postavih te stražarem domu Izraelovu, da slušaš riječi iz mojih usta i opominješ ih od mene. Kad rečem bezbožniku, poginućeš, a ti ga ne opomeneš, i ne progovoriš mu da bi odvratio bezbožnika od bezbožnoga puta njegova, da bi ga sačuvao u životu, onaj će bezbožnik poginuti sa svojega bezakonja, ali ću krv njegovu iskati iz tvojih ruku. A kad ti opomeneš bezbožnika, a on se ne vrati od bezbožnosti svoje i sa zloga puta svoga, on će poginuti iz bezakonja svojega, a ti ćeš sačuvati dušu svoju. Ako li se pravednik odvrati od pravde svoje i stane činiti bezakonje, i ja mu podmetnem na što će se spotači, te pogine, a ti ga ne opomenu, on će poginuti sa grijeha svojega i neće se pomenuti pravedna djela njegova što je činio, ali ću krv njegovu iskati iz tvoje ruke. Ako li ti opomeneš pravednika da ne griješi pravednik i on prestane griješiti, on će živjeti jer primi opomenu i ti ćeš sačuvati dušu svoju. I dođe ondje, nada me ruka Gospodnja i reče mi, ustani, iziđi u polje i ondje ću govoriti s tobom. I ustavši otidoh u polje, a gle, slava Gospodnja stajaše ondje kao slava koju vidjeh na rijeci Hobaru i padoh na lice svoje. I uđe u me duh i postavi me na noge i progovori sa mnom i reče mi, idi zatvori se u kuću svoju. Jer sine čovječi, evo metnuće na te uzice i svezaće te njima i nećeš izlaziti među njih. I ja ću učiniti da ti se jezik prilijepi za krlo, te ćeš onijemjeti i nećeš ih karati jer su dom odmetnički. Ali kad ti progovorim, otvorit ću ti usta i kazat ćeš im, ovako veli Gospod, Gospod, ko će slušati, neka sluša, ako neće slušati, neka ne sluša, jer su dom odmetnički.